Upitan je status 1900 radnika Krivaje. Naime, nakon odluke o povlačenju iz projekta mješovitog poduzeća Krivaja 1884, većinski vlasnik kompanija Ferimpex jutros je na posao pozvala dio radnika kako bi završili poslove iz ranije potpisanih ugovora i tako osigurali sredstva za isplatu plaća za prosinac i siječanj. U međuvremenu sindikat tog poduzeća je u stalnom zasjedanju. O nastaloj situaciji su obavijestili uposlene u poduzeću, a tijekom dana o tome će obavijestiti i garante ugovora o formiranju mješovitog poduzeća, federalnu i zeničku vladu. Stav sindikata je da nadležni federalni i kantonalni organi, s obzirom na to da ne mogu utjecati na sudske odluke, u vezi sa registracijom poduzeća još imaju vremena intervenirati i osigurati isporuku sirovina poduzeću, što je jedan od dva ključna uvjeta za njegovo funkcioniranje. Odluka o mjerama koja će poduzeti 1900 radnika Krivaje 1884 bit će objavljena sutra. Evo što o svemu kaže resorni ministar. Vlada ne može previše. Vlada čeka sud, znači, koji treba da registruje kompaniju i da bi posle toga mogli raditi one planirane poslove koji su i trebali do sada biti završeni. Bez obzira na to, vlada bi mogla da isporuči sirovine njima da nastavi sa radom. Ovako, radi se o kantonalnoj vladi i kantonalna vlada je ta koja drži pod kontrolom šumsko privredno društvo ZEDO kantona i oni su ti koji su obavezni da isporučuju. Međutim, što se tiče vlade i federacije, mi evo na današnjoj sjednici vlade imamo jednu informaciju gdje ćemo jednostavno ići s aneksom na ugovor da sredstva koja su planirana za subvenciju kod obezbeđenja oblovine da ih usmjeravamo u Krivo 1884 da bi oni mogli i nabavljati sirovinu i na drugim mjestima, ne samo u Zeničko-Dobojskom kantonu i u Srednjobosanskom kantonu.